Dobar dan, dragi gledatelji. Srdačno vas pozdravljam na početku emisije Tura kulture. Iz današnjeg kulturnog pregleda izdvajamo. Mjesto gdje odlaze izgubljene stvari, nova predstava u kazalištu Žar ptica. U Bjelovaru u tijeku jubilarni bjelovarski odjeci kazališta. Obilježeno 70 godina Kuda seljačka sloga. U intervju tjedna gostuje glumac Velimir Kokot. Mjesto gdje odlaze izgubljene stvari, nova je predstava za djecu dječjeg kazališta Žar ptica. Tekst je napisala Ana Ivanović, a proglašen je najboljim na prvom javnom pozivu za prijavu tekstova namijenjenih izvođenju u kazalištu za djecu i mlade, raspisanom još 2022. U potragu za novim mladim dramskim autorima zajednički su krenuli regionalna platforma kazališta za djecu od malih nogu i gradsko kazalište Žar ptica. U kazalište je pristiglo 70 tekstova iz Srbije, Hrvatske, Slovenije i Crne Gore, a onaj koji se posebno isticao je upravo tekst Ane Ivanović koji je proglašen najboljim. Originalni tekst je bio malo predugačak, no uz pomoć Maje Katić koja je pomogla u dramatizaciji teksta, ali koja u predstavi i glumi prilagođena kazališnim daskama. Međutim, on kad je došao bio tako malo predug, trebalo ga je prilagoditi za kazališnu izvedbu, a i sad i dalje ima jako puno blablabla, jako puno pričamo. No količina teksta ovim zaigranim glumcima ne predstavlja problem. Nije količina teksta toliki problem nikada, jednostavno pripreme. Dobro, ovu predstavu smo pripremali mjesec dana, svaki dan probe po 4-5 sati, jednostavno uđe ti to ono, u tijelo, zapamtiš i tako da nema problema. Prva izvedba predstave prošla je sjajno. Današnjom izvedbom sam zadovoljan, jako dobro. Prvi put smo igrali pred djecom, svih 45 minuta je proteklo u potpunoj koncentraciji i predstava je dinamična, brza, tako da djeca nemaju ni vremena razmišljati nešto drugo, nego jednostavno cijelo vrijeme su usredotočeni ono što se događa i non stop je jako je brza predstava. I šarena i odlična muzika, tako da ne stignu razmišljati, cijelo vrijeme gledaju. A imaju što i vidjeti. Glavni lik Duško neprestano gubi stvari. Zapravo stvari nestaju iz perspektive Duška, stvari nestaju same od sebe. Ali zapravo roditelji ne vjeruju da stvari nestaju same od sebe i onda mu govore prestani izmišljati, prestani se igrati, prestani ovo, prestani ono. I onda on u jednom trenutku pomisli stvarno da mora prestati izmišljati i tu dolazimo do problema u predstavi. Međutim, roditelji onda ponovno pokušavaju nekako se zaigrati, uvući njega u igru i onda predstava na kraju ipak ima sretan kraj, ipak stvari ne nestaju same od sebe. Pouka predstave vrijedi i za male, ali i velike. Poanta svega je to da se treba nastaviti igrati, da kad misliš da si odrastao i dalje treba pronaći sreću i veselje u igri. Važno je naglasiti da roditelj u toj igri ima veliku ulogu. Savjet mame iz predstave je da se maknu telefoni i ekrani, a uzme ljepilo, papir i s djetetom stvori neka čarolija jer djeca će povjerovati u sve što im ponudiš. Ovih se dana u Bjelovaru održavaju jubilarni bjelovarski odjeci kazališta, koji u 11 dana trajanja posjetiteljima pružaju vrhunsku zabavu uz 12 kazališnih predstava. Nadaleko poznata bjelovarska manifestacija Bokfest ove godine slavi 20. rođendan. Tako veliku obljetnicu treba na veliko i proslaviti. Stoga su organizatori pripremili zaista šarolik program. Imat ćemo prvi put nekakva velika događanja. Znači, mi smo se uvijek na Boku trudili da se stvari dislociraju, da se igra po cijelom gradu. Imali smo predstave u parku, imali smo predstave u
starom Keslinu, imali smo u sportskoj dvorani, imali smo u šok show industriju nekad davno, ko se sjeća, koji je on bio mali kad se to radilo. I uvijek smo se trudili negdje uz Dom kulture naći još nekakve alternativne prostore, tako da s tim događanjima, osim ovih koje imamo svake godine, a to su izložbe glumaca, evo spremamo se, možda ćemo sašiti jedan pub kviz na tu temu. I tako, evo, ne znam, nemamo natjecanje, recimo, ne znam, u pikadu i u streličarstvu. To još nismo, ali to ne znači da ne stignemo do... A treba reći kako će se prvi put u sklopu festivala dodijeliti nagrada Tihomir Vondra. Evo, recimo, čim se mi, sad da imamo dan otvornih vrata, čim se mi svi tu bavimo, da li treba na prvi dan podijeliti 10 nagrada ili više, koliko će ih biti, da li to treba svaki dan 2-3 da ne bude dosadno taj prvi dan, tako dalje. A ko će dobiti? Ove godine će dobiti Bjelovarčani, koji su na bilo koji način, mišlju, djelom i propustom, unaprijedili Bokfest. Dakle, svojim ponašanjem, čak i lijepim, nisu u pitanju samo bezobrazni nekakvi tineđerski ispadi, ne, razbarušeni, nego čak i neke lijepe stvari. Kriteriji će biti razni, kriteriji su diskrecijsko pravo umjetničkog ravnatelja Bok festivala, to je s moje, i nadamo se, željeli bi se i s tom nagradom, on to će kasnije dobivati, bit će i neki glumac, nije to isključivo bjelovarčansko pravo dobiti nagradu Tihomir Vondra. Ove godine ćemo nekako pokušati da bude to tako. I bit će jedna od rijetkih nagrada gdje ćeš za vrijeme samog festivala ju moći zaslužiti. Dakle, od prvog do zadnjeg dana vidjet ćemo ko će biti naj u nečemu, bilo dobro, bilo loše, pa će on dobiti. Napravljena je na sjećanje duše festivala, inače duše kulturno-umjetničkih programa ovog našeg grada, a to je Tihomira Vondre, koji nas je nažalost prerano pustio, i evo, mi se trudimo na ovaj način, koliko god možemo, zadržati ga među nama. Ma možda bi njemu bilo draže da ga pustimo na miru. A doživjeti ovakvu obljetnicu nije bilo lako, dodaje Navojec. Ovo je velika stvar, ja ne znam koliko smo to svi skupa svjesni, dovesti jednu ovakvu manifestaciju u gradu u kojem ona nije prije postojala. Kad se to u današnje vrijeme dovede do 20. godine, to je zaista velika stvar koja upućuje na to da to ne bi moglo biti bez čimbenika. A prvi i najvažniji čimbenik je bila naša publika koja je se pokazala zainteresirana za predstavu. Bilo bi vrlo zanimljivo izračunati koliko je na festivalima prosječno bilo, to je recimo pitanje za mlade studente sociologije, na primjer, ne? Koliko je bilo publike na tim predstavama i koliki postotak publike od svih građana u Bjelovaru je išlo u kazalište. Ja mislim da bi se jako puno gradova, ne samo u Hrvatskoj, nego i vani, koje imaju velika kazališta, ali imaju veliki broj ljudi, ja mislim da bi mi bili uz bok njima, dakle po nekakvom interesu običnog građanina za ovakvu kulturnu manifestaciju. Mislim da bi se ugodno svi oko toga iznenadili. Naročito smo ponosni na to da smo došli do 20. godine. Nadamo se da je to tek prvih 20 godina i da će toga biti u budućnosti još puno. Dalje, osim bez publike, to ne bi bilo moguće bez podrške koju dobivamo i u gradskom poglavarstvu, u upravi, koji su nam i najveći čimbenik, i ne samo što oni ulažu novce, tu smo mi dobili i od Ministarstva kulture, ove godine smo prepoznati i od Ministarstva kulture i priznati kao službeni festival, to je isto jedna velika stvar. Kratko pozivam ljude da dođu. Ne, to misliš u kameru da kažem. Ljudi, molim vas, dođite na Bok festival, nemojte to slučajno propustiti. Od 28.4. do 9.5. Ove godine. Jedan od najstarijih kudova na području grada Kutine, kut Seljačka Sloga, obilježio je 7 desetljeća djelovanja. Iako je kud djelovao i ranije,
Službeni datum njegova osnivanja datira iz 1953. godine. Kako bi prigodno obilježili tu veliku obljetnicu, u sklopu svoje tradicionalne manifestacije Selo moje po pjesmi si znano, priređen je prigodni slavljenički program koji je okupio sadašnje, ali i bivše članove KUD-a. Za tu prigodu ponovno su obukli narodne nošnje te zaplesali i zapjevali. Isičak programa s kojim se kutinski KUD Seljačka sloga predstavio je na svojoj priredbi Selo moje po pjesmi si znano, u sklopu kojeg je obilježeno 70 godina djelovanja KUD-a. Riječ je o jednom od najstarijih KUD-ova na području grada Kutine. Već imamo manje članova s obzirom da su mladi otišli u škole i tako. I imamo mlade, imamo uglavnom stare, ne? Ali oni i drže ovaj KUD. Tako da nas ima negdje 30-ak aktivnih članova, a evo kako smo se danas skupili, došli su nam oni što su bili pre 10 godina, 15 godina u KUD-u i došli su nam pomoć, odnosno pozvali smo ih da uveličaju našu svečanost i njihovu na kraju, jer su oni bili kod nas. O povijesti KUD-a doznalo se iz kratkog dokumentarnog filma, prikazanog na početku priredbe. U tom filmu vidi se i Marija Lenart, članica koja je u Seljačkoj slozi od njezina osnutka, te koja je u KUD-u još uvijek aktivna. Od prvoga dana i nikad ni jednu probu izostala nisam i nikad ni jedan, kako vam kažem, da sam zakasnila. Sjećate li se onda tih prvih dana, prije tih 70 godina? Da, to su bili lijepi dani, ali i sad su lijepi dani, iako moram sa štapom ići, ali ipak srce, ako je i 90 godina, ali srce je još uvijek puno pjesme i ne znam, uvijek sam voljela pjevat, kud sam išla, tu sam pjevala. Za tu vrijednu obljetnicu KUD-a svojih dana u njemu prisjetili su se i brojni bivši članovi koji su za tu prigodu ponovno obukli i nošnje. Koliko si dugo bila članica KUD-a Seljačka sloga? Ojoj, ne znam, godinama dugo, to je moj prvi KUD, pa eto, za njega me vežu neke lijepe uspomene, tako da jako mi je drago da smo se danas uspjeli okupiti stari članovi, da vam eto otplešemo nekada, se malo prisjetimo kako je to nekada bilo, kako nam je bilo lijepo. 70. obljetnicu Seljačka je sloga između ostalog obilježila prigodnim nastupom gdje su pokazali dio svog repertoara. KUD Seljačka sloga danas će otpjevati dvije pjesme, Lipa i Ljubila sam oči čarne, gdje će pjesmu započinjati naša baka Mara. Zatim ćemo odplesat Šetano kolo kćeri Mila, nakon toga imamo drmeš, igram, pjevam, ne znam šta. I imamo još jednu koreografiju u kojoj ćemo imati isto tako Šetano kolo, zatim plešemo sirotu, mazurku, belu bluzu i drmeš iz sela. U 70. obljetnicu Seljačke sloge javnosti je predstavljena i jedna zanimljiva mapa koja je nastala u suradnji s Muzeom Moslavine. Pa smo izdali jednu mapu, tkano ruho iz naših škrinja, u kojoj je objedinjena, fotografijom su zabilježene neke narodne nošnje, neka tkanja koja su se još uvijek zadržala, sačuvala u kutinskom selu. Pokrivena je znači sve tkalačke tehnike koje su se najviše koristile za ukrašavanje ruha u Moslavini. Znači tkanje u zev, na daščicu, naopaki prebor i vutlano. Isto tako su u mapi zastupljene nošnje, narodne nošnje vezene pečkim i plosnim vezom koji su isto tako karakteristični za moslavačko područje. 70. obljetnicu KUD-u su čestitali i gradonačelnik Kutine Zlatko Babić te predsjednica Zajednice kulturno-umjetničkih udruga Sisačko-moslavačke županije Ivanka Roksandić. To je izuzetno aktivan KUD, oni su izdali tri nosača zvuka,
Evo i sada su izdali svoju mapu na kojoj prezentiraju sve one svoje radove, ne samo u onom dijelu folklora i nastupa pjevačkog i glazbenog, nego u dijelu i u održavanju tradicije. Mi u Zajednici kulturno-umjetničkih udruga podržavamo upravo ovako velike obljetnice. Želimo da svi ovi naši kulturnjaci, amateri opstanu, zato ih i podržavamo. Kut Seljačka sloga na svojoj priredbi Selo moje po pjesmi si znano, a u sklopu koje je kud obilježio 70 godina rada, imao i goste, i to 4 kuda. Kut Šubić iz Novske, kulturno-umjetničku udrugu Gacka iz Ličkog Lešća, kulturni centar Igrišće i Županje, te kud Mijo Stuparić iz Velike Ludine. Gradsko kazalište Jastrebarsko ove godine slavi 55 godina neprekidnog rada. A osim ovoga, razlozi za slavlje nižu se jedan za drugim. Prije nešto više od mjesec dana kazalište je premijerno izvelo predstavu Tko je ukrao malu balerinu. A na smotri kazališnih amatera Zagrebačke županije osvojili su brojne nagrade. Velimir Kokot dobitnik je nagrade za najboljeg glavnog glumca, pa smo tim povodom porazgovarali s njim. Pa evo, Tko je ukrao malu balerinu, novi je hit Gradskog kazališta Jastrebarsko koje je ove godine slavi 55. rođendan i ja mislim da je jedna od najaktivnijih amaterskih kazališta u Hrvatskoj koje evo, desetljeće kontinuirano radi i igra svoje predstave ne samo na pozornicama diljem Hrvatske, već i evo, susjednim zemljama. Mm-hmm. Igrali smo svoje predstave od Srbije pa sve do Švicarske, tako da ova nova predstava vjerujem da će imati jedan sličan put, obzirom da je reakcije su publike odlične, vjerujem da je u biti ovo tek jedan početak življenja ove predstave. O čemu se točno radi u predstavi? Koja je neka radnja? Pa predstava je, ajmo reći, jedan detektivski thriller sa elementima komedije i to je očito bio dobar recept, obzirom da evo, 4 puta smo u samom gradu Jastrebarskom rasprodali dvoranu, publika je izlazila van iz gledališta sa osmijehom na licima, tijekom predstave su nas prekidali brojnim aplauzima. Tako da imam osjećaj da je Milan Fošner koji je napisao tekst ove predstave, koji je pisan po narudžbi, moram reći, našeg kazališta i Mario Kovač koji je režirao predstavu, imam osjećaj da su napravili odličan posao, što u konačnici potvrđuju nagrade koje smo osvojili na evo nedavnoj smotri kazališnih amatera Zagrebačke županije, gdje smo imali niz osvojenih glumačkih nagrada, gdje je predstava proglašena kao najkompletnija predstava na navedenoj smotri, gdje smo imali niz drugih nominacija, ne samo za tu predstavu, već i za drugu predstavu s kojom smo se predstavili sa dječjim ansamblom. Tako da, predstava Tko je ukrao malu balerinu, koju smo evo, počeli tamo raditi u 12. mjesecu prošle godine. U 3 mjeseca smo uspjeli stvoriti tu jednu kemiju između glumaca, okupiti odličnu ekipu koja je radila sa strane, ne samo glumački, nego i tehnički. I dobili smo jedan proizvod koji, evo, ne sramimo ga se pokazati ne samo u Jaski, nego i šire. Tako da, evo, krenuli smo sa prvim gostovanjima i odmah krećemo sa prvim velikim gostovanjem u gradu Zagrebu, u sceni Vida, u nedjelju 7. svibnja, tako da evo, sve nekako miriši na to da Gradsko kazalište Jastrebarsko i naš mali grad ima još jedan veliki hit koji će se igrati dugi niz godina. Koga ste vi glumili u predstavi? Pa mene je dopala uloga detektiva Ivice Vinkovića, ajmo reći glavnu ulogu, ali nikad ne volim to isticati kao glavnu ulogu, uvijek kažem da je svaka uloga na neki način bitna, pa i ona najmanja, što evo dokazuje i nedavno održana smotra gdje su i oni glumci koji su igrali male uloge ostvarili također zapažene role, dobili velike pohvale, tako da je sve u biti na nama, na glumcima, bez obzira na količinu teksta, naravno neki moraju podnijeti malo veći teret, neki manji, ali imam osjećaj da smo se svi jako dobro snašli. Ono što je meni bilo ključno u pripremi ove predstave je to da je predstava pisana točno za svakog glumca od nas. Znači svaka uloga je pisana na temelju ličnosti svakog od nas, što se na konačnici pokazalo jako dobrim, jer nitko od nas nije profesionalni glumac, tako da kod amatera je najbolje da u biti se ne glumata previše na pozornici, već da budete onakvi kakvi jeste. I ako je to dobro na kraju izvedeno, onda to ne može uspjeh izostati, a čini mi se da je to bio stvarno slučaj. Kako se osjećate nakon što ste osvojili ovu nagradu? Koliko vam znači? Pa naravno, kao svakom normalnom čovjeku, svaka nagrada naravno dobro, lijepo ti bude i jako puno ti naravno znači.
Mi smo u svojoj povijesti osvajali brojna odličja na županijskoj, ali i nacionalnoj razini, od nagrada za najbolje glumce, nagrade za režiju, nagrade za scenografiju, glazbu. Tako da naše kazalište stvarno po tome jako puno poznato i diljem Hrvatske i uvijek gdje god dođemo, uvijek nas na neki način gledaju sa poštovanjem i respektom. Tako da, ova nagrada naravno puno nam znači jer evo svaka nova predstava je izazov za sebe, ali ono što je nama u našem kazalištu najvažnije je to da naše predstave igraju. Mm-hmm. Da ih kontinuirano igramo, da nemamo prevelike pauze između predstava i da one žive godinama. Ne radimo predstave samo za smotre, za nagrade, već ih radimo za našu publiku koja nam je, evo sad mogu već reći, iznimno vjerna i koja se vraća iz predstave u predstavu i podržava nas evo u velikom broju. Odlično, rekli ste i da ste rasprodali 4 predstave, tako da zaista pohvalno. I za kraj, možete li najaviti neke nove projekte, predstave? Pa mogu, evo, mi, kao što sam rekao na prijemu kod gradonačelnika, ove godine imamo 55. godinu neprekinutog rada i djelovanja naše kazalište i samim time pojačane aktivnosti u našem kazalištu. Iznimno smo ponosni na Malu školu glume, to je jedan projekt koji radimo za naše najmlađe, za djecu osnovnih škola u našem gradu, ali i susjednim općinama. I naše dvije voditeljice, Klara Blažek i Lucija Severinac, nekoliko godina unazad rade odlične priče. Tako da već u 6. mjesecu krećemo sa novom premijerom. Biće to 6. predstava na repertoaru našeg kazališta koju trenutno igramo, što je jedan veliki uspjeh za jedno malo amatersko kazalište. Planiramo i festival Život i smijeh, to je naš tradicionalni kazališni festival koji također prije ljeta imamo u našem gradu. Ali ono što ćemo se najviše veselimo definitivno su predstave, igranje predstava, gostovanja u drugim mjestima, suradnja sa drugim kazalištima, nešto što definitivno u amaterskom kazalištu je najviše na cijeni. Sretno i hvala vam. Hvala vam. Stigli smo do kraja emisije. Novo izdanje Ture kulture slijedi već za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav.